Dobar vam večer i dobrodošli u Zapadnu stranu. Sportsku Zapadnu stranu koja govori o velikom uspjehu hrvatskog karatea, predvođenog Puljaninom, šefom reprezentativnog izborničkog stručnog stožera Dubravkom Kolecom, čija se reprezentacija krajem prošlog mjeseca okitila broncom u momčadskom natjecanju na 54. prvenstvu Europe u karateu. Ova je medalja najveći razlog zbog čega smo mi danas u Centru borilačkih sportova u Puli, u pulskome Rojcu, a razgovarat ćemo sa glavnim i odgovornim, tako ću naravno u šali reći, sa Dubravkom Kolecom. Što je ova medalja i vjerujem da se s njome jako ponosite? Pa ova medalja je sa zadnjeg Europskog prvenstva smo se vratili seniorskog u Guadalajari. Ekipna medalja muške seniorske ekipe koja je na tom prvenstvu osvojila treće mjesto. Seniorsko prvenstvo je bilo netom završeno, znači osvojili smo dvije pojedinačne medalje, jednu ekipnu, cure su izgubile za medalju od reprezentacije Italije i Boran Berak u kategoriji do 67 kila je osvojio sedmo mjesto u Europi. Znači s ovim rezultatima mi smo zadržali kontinuitet vrhunskih rezultata na europskim i velikim smotrama i vratili smo se kući sa bogati za tri medalje. Izbornik stručnog stožera, jako lijepo zvuči, vjerujem da je i velika odgovornost. Dugo ste bili izbornik U21, je li tako? Koliko je sad ovo, naravno, viša stepenica, koliko vam znači? Pa evo, ovo je sad, znači, zbog nekog preustroja u Hrvatskom karate savezu, znači ja sam imenovan šefom struke seniorske karate reprezentacije izborničkog stožera, gdje pored mene još djeluju četiri trenera. Znači, struka, praktički radimo svi zajedno planovi i programe reprezentacije, natjecanje je puno, obaveze su velike jer, kao što znate, 2020. karate je uvršten u olimpijske igre. Koliko vam sve ovo zapravo oduzima vremena? Vi karate živite, ipak moramo to tako reći. Karate je moj život, nažalost ne živim od karate, ali karate je moj život, ja to volim i to sve i uživam i dogod uživam u njemu, dogod to volim, dogod imam energije, snage i volje, bavit ću se s njime, znači ništa mi nije teško. A da mu ništa nije teško i da je karate njegov život, najbolje govori i angažiranost u pulskom CBS-u, Centru borilačkih sportova, gdje ga se svakodnevno može naći na treninzima. Na ovim prostorima ste, što se karatea tiče, jel tako, reći ću pod navodnicima, najjači, ovdje radite i u klubu, koliko ste ovdje već dugo i što nam možete više reći o Centru za borilačke sportove? Pa Centar borilačkih sportova je djelo 1991. godine gdje smo predsjednik Bojanić, Branislav i ja osnovali taj klub. Od samih početaka pa sve do danas naš klub je u vrhu županijskog karata recimo i u vrhu hrvatskog karata, znači imamo reprezentativce, imali smo reprezentativce osvajače državnih medalja, evropskih turnira, znači jednostavno kroz klub do dana današnjeg prošlo je par tisuća ljudi, što mene izuzetno raduje, ljudi koji nešto osjećaju za ovaj klub i za karate vraćaju se. Znači jednostavno se vrate poslije godine izbivanja iz treninga, poslije godine fakulteta, vrate se u klub, rekreativno se bave, pomažu kao treneri i gdje ih mi naravno i školujemo kao trenere, a u bliže skoro ćemo ih školovati kao suce. Koliko klub trenutno broji članova i koje su sve kategorije u kojima nastupate? Znači, klub broji negdje oko 50 članova. Znači, imamo od najmlađih uzrasta gdje smo krenuli prošle godine u 9. mjesecu sa tom, nazovimo ga karate vrtićom, i jednostavno imamo cijele sve uzrasne kategorije. Od učenika, mlađih kadeta, juniora, seniora, veterana i cilj postojanja Centra borilačkih sportova je učenje i promicanje karatea i sami nastupi natjecateljskog karatea. Ovdje u prizemlju Rojca se nalazi ova vaša dvorana u kojoj mi sada i jesmo. Kako vas zadovoljavaju uvjeti? Koliko je ona dovoljna za sve ono što vama treba? Kakvi su vam uvjeti za rad? Gledajte, uvjeti su
mi smo prije išli po školama, znate kako je, znači ovo je sad praktički naš prostor 24 sata dnevno kojeg smo mi uredili i uređujemo ga non stop nešto fali. Mi smo izuzetno zadovoljni sa ovim prostorom, fale nam, jer imamo svlačionice, fale nam tušević normalno, ali i na tome radimo. Znači imamo naš prostor, dvoranu 24 sata dnevno, praktički gdje mi jednostavno možemo se posvetiti treniranju od 0 do 24. I to je nešto što svakom klubu koji se ozbiljno bavi bilo kojim sportom treba. Ono što nas je zanimalo i o čemu smo sa Kolecom razgovarali jest i pitanje dobi u kojoj je najbolje započeti sa treninzima karatea. Najbolji je uzrast kad se krene u školu. To je nekako najbolji uzrast negdje od 67. godine. Međutim, s obzirom da se sve dobne granice pomiču prema napred, mi smo već krenuli sa upisima i sa 4-5 godina gdje mi jednostavno sa tom djecom radimo, igramo se s njima, radimo motoriku, poligone, a jako malo karate. Bitno je da su djeca u sportu. Znači, od 67. godine to su već djeca koja, možemo reći, shvaćaju nešto i oni jednostavno tad je po meni najbolje da se krene sa treningom. Sa najmlađima u pulskom CBS-u radi trener Pero Vuletić, kojemu je osnovni zadatak privoliti mališane da zavole ovaj sport i da u njemu uživaju na najbolji mogući način. Djeca predškolske dobi, djeca su od prilike 3-3,5 godine do 7, imamo i trenutno 20-ak u klubu. Sa djecom radimo, znači, na razvoju svih motoričkih sposobnosti, općenito prilagodba na sport, znači puno igre s djecom, da djeci to ne bude dosadno i monotono, jer njima još uvijek, budući da su mali, naporno raditi karate. Koliko puta tjedno se ovdje okupljate i što vam je ono zapravo najbitnije u tom radu s djecom? Pa okupljamo se 3 puta tjedno, znači utorak, četvrtak, petak, u terminima od 19 i od petkom od 18 sati. Što nam je najbitnije? Znači da djecu općenito prihvate sport, da se druže i da se igraju. Znači, to je najbitnije, karate dođe samo od sebe. Znači, kad krenu prvi razred osnovne škole, malo više počinjemo s njima karate raditi i to je to. Da li zapravo tada i kad krenu u školu započinju s natjecanjem, ovako dok su mali, pretpostavljam da ih nema, ili? Ima i nema, ali jednostavno ne forciramo djecu da rade natjecanja. Bitnije nam je, znači, da su tu prisutni, da treniraju, a natjecanje pa natjecanja dođu sama. Koje su to neke osnovne vježbe i stvari koje oni trebaju savladati u tako maloj dobi? Pa općenito, rekao sam, znači radimo na razvoju svih motoričkih sposobnosti. Znači karate najmanje radimo, u biti radimo karate, ali znači kroz dječje neke igre, sve što radimo s njima, znači oprema je prilagođena za djecu predškolske dobi i to je to. Koliko ste vi dugo u karateu, kako ste zadovoljni ovdje u klubu? Pa u samom karate sam od 1993. godine. Znači, trenirao sam doma u Đakovu, sada sam zadnjih 10 godina 11 u Puli, Centru borilačkih sportova, zadovoljan sam, znači nastavio sam, što sam doma radio, nastavio sam ovdje trenirati, ekipa je dobra, izbornik je dobar, to je trener i to je to. Vidite li možda sad već među tim malimo nekakvog potencijalnog budućeg šampiona? Da, definitivno, da, zato što djeca se trude, treniraju, redovni su i to je to. A kad smo kod karatea i kada govorimo o ovom sportu u kojem prednjače muškarci, u CBS-u ima i zavidan broj djevojaka. Jedna od njih, osim što se i sama natječe, u ovome klubu radi sa djecom predškolske dobi, kojima prenosi sva svoja stečena iskustva dugogodišnjeg bavljenja ovim sportom. U karateu sam evo od 93. Znači, što sam imala svega 13 godina, znači kad sam počela, sad imam 38. Odlično mi je, volim taj sport, treniramo, znači, redovno svaki dan. Ja odradim 2 treninga, vodim dječju skupinu, odnosno vrtičku skupinu. To su dječice od 3,5 godine do 7-8, ovisno, neki su školarci, neki su u vrtičkoj dobi. I to je to. Koliko je teško i zahtjevno raditi sa tako malom djecom? Pa gledajte, teško je i zahtjevno, zato što su to živa djeca, 3 godine, 4, oni bi se više igrali, zabavljali, ali mi pokušavamo trening, znači, prilagoditi njima, to je više onda igra, pa kroz tu igru napravimo neku tehniku karate,
koliko je zahtjevno, toliko je zabavno. Biti stvari to koliko to voliš. Ja stvarno to volim, volim djecu, volim raditi s djecom, tako da meni to stvarno nije teško. Žena u karateu, zašto je baš pao odabir na karate i biste li ga preporučili i drugim curama? Ma, preporučila bi ga svima, evo iskreno, ja sam stvarno do svoje 13. godine probala i odbojku, i plivanje, i trčanje, i atlet, stvarno svašta. I kad sam se upisala na karate, ja sam rekla samo to je to. To je to što sam ja stvarno htjela, voljela, željela, evo kažem, još sam tu od 93. Ja mislim da to sve govori koliko ja to volim i koliko je meni stalo do toga. Što je sa natjecanjima kod tako mladih, koliko često idete, kako je u tom dijelu, a možda onda nešto i o vašim osobnim uspjesima? Pa ovi maleni, znači ova dječja vrtićka skupina, to oni još na turnire, znači ne idu, možda sljedeće godine krenu nova županijska prvenstva jer su ona više onako prilagođena djeci njihove dobi, a ovi stari, znači idemo po tim turnirima, Croatia Open, državna prvenstva, županijska, sad smo bili na županijskoj lizi, sad imamo u četvrtom i petom mjesecu drugi dio te županijske lizi. Pa idu dečki sada na Zagreb Open, ima tih turnira, znači jakih i dobrih turnira i tako da pokušavamo ići na sve na koje stignemo, naravno ne možemo zbog obaveza, mnogi od nas rade, neki se školuju pa ne možemo baš sve to uvijek staviti u jedan dio, ali trudimo se, znači pokušavamo ići na sve turnire koje možemo. Rekli ste da ste svakodnevno ovdje, koliko je to teško, odnosno lako uskladiti u današnje vrijeme? Pa iskreno, pošto ja radim znači, do 4 popodne, ovdje znači, petkom već moram biti u 5:30, tako da mi onda dok pokupim malog u vrtiću, jer i on trenira znači, sa mnom, petkom mi je to naporno recimo, a i preko tjedna nije baš tako jednostavno, jer svega imam 2 sata između fore za sebe, znači ručak, muž, sve to što treba, kućne obaveze i onda sam ovdje od 6:30 do 9:30. Koliko se čovjek dugo aktivno pod navodnicima može baviti karateom? Uvijek imam osjećaj nekako karate, tekvando, da to je zaista nekako, čovjek se može dugo baviti. Kasnije ide i ta veteranska liga, zapravo je lijepo druženje. Pa lijepo druženje, da, veterani su, znači, mi biti senior možeš biti do 99. godine, ali od 35. se smatraš kao i veteranom. Pa šta ja znam, ja kažem, ja ću se boriti dokle god stvarno budem mogla. Evo, ja imam 38 godina, ja još idem po turnirima, evo sad sam bila na državnom prvenstvu, znači bila sam 7. Sad smo bili na županijskoj lizi isto, tu sam dobila isto sve 3 borbe i tako da, šta ja znam, ja taj sport volim, kažem, te borbe su meni bolje nego tehnika ili tako nešto drugo, tako da svako se nađe u nečemu. Možda da nešto izdvojite i od osobnih uspjeha, što vam je najviše ostalo u sjećanju? Pa eto, državna prvenstva naša, prvakinja državnog prvenstva, pa druga na državnom prvenstvu, ta državna prvenstva su biti ta i ti Croatia kupovi i Zagreb Open, to su mi nekako najdraži ti turniri koji su mi ostali u sjećanju. I s curama ekipno što smo osvojili, znači državno prvenstvo, sad se više ne sjećam koje to točno godine bilo, to su recimo ti turniri koji ostaju znači, zauvijek u sjećanju. Omjer djevojčica i dječaka što se tiče mališana, kako tu stojite? Pa za sada, da vam kažem, imamo jednu curicu, znači imamo jednu 20-ak tih mališana, sve su nam dečke i evo, jedna curica je došla evo, prije prošli tjedan, pa se to nadamo da ćemo nekako imati više tih cura. A ovdje što se tiče ovih starijih, vidite, cure u biti prevladavaju. Ja kažem, ovo je ženski karate klub, ja kažem. Može to onda jedan dobar poziv curicama da dođu ovdje u Ujojci da probaju? Znači, ko god želi, ko god voli, može doći probat, znači ništa neobavezno. 2-3 treninga doći probat, odraditi, vidjeti da li vam se sviđa, ne sviđa. Znači, svatko je pozvan, vrata su širom otvorena. Mi smo ovdje svaki dan od 6 nadalje, ko god želi može doći. Mi svakog pozivamo, svako je dobrodošao. Uz brojne mališane u ovom klubu trenira i kadet koji je na širem reprezentativnom popisu, Ivan Erejz, pred kojim je uz mnogo truda i rada svjetla budućnost. Pa ovdje sam već skoro 9 godina, možda je čak i prošlo, iskreno se ne sjećam, ali bilo je dosta uspona i padova. U početku se ja i nisam ni htio boriti, bio sam vrlo prestrašen toga. Ali na kraju, s potporom moje obitelji, sam sve to prebrodio i sada na kraju sam tu gdje sam. Ne samo da si prebrodio, već imaš i jako dobre rezultate. Navedi nam, molim te, neke, a ja ću samo dodati da si dvostuki VC prvak države. Tako je. 2 puta sam bio drugi u državi. Jednom sam bio 3. na međunarodnom prvenstvu Hrvatske. Tu dolazi puno više država i također dosta puta sam bio prvak županije i regije. Zašto si odabrao baš karate? Jesu li neki drugi sportovi bili u odabiru, u izboru? Pa naravno, dok sam bio mlađi uvijek je bilo kao i svima taj nogomet, ali mene je tata uveo u karate i ja sam to stvarno volio. I da nije bilo njega, vjerojatno ne bi ni trenirao karate.
Ono što moramo reći jest i da si na širem spisku reprezentacije. Kako doći da budeš u užem? Što ti sve predstoji, što te sve čeka? Pa, čeka me dosta teških treninga, dosta priprema, putovanja, svega za šta se treba truditi, ali ja se nadam da ću biti što bolji i da ću uspjeti. Vidiš li se i u budućnosti u karateu i što je ono što ti sad na nivou države predstoji? Pa naravno, vidim se u malo širem smislu, volio bi naravno što više i prvak države biti i prvak Europe, pa čak kako je moguće i svijeta. O ovom uspješnom klubu najbolje govore i odličja, kojih je podosta, a u klubskim su prostorijama tek neki trofeji sa velikih natjecanja i smotri. Ja sam 95. godine na svjetskom kupu u Kuboti, član reprezentacije, osvojili smo svjetski kup, znači govorim za sebe. Ovo su sve medalje i pehari, znači priznanja klubu koji su klubski borci i ekipno osvojili. Ove tamo katane gdje vidite, to je sa Evropskog prvenstva na Tenerifima gdje smo, kad sam bio trener seniorske karate reprezentacije, osvojili 3. mjesto isto ekipno. Jednostavno, ima još puno toga, ali nemamo gdje to staviti. I trebamo još postavljati te police, razno razna priznanja od Hrvatskog karate saveza koje su dijeli klubu i meni. Jednostavno, toga je puno, ali medalje i nisu bitni. Bitno da se ljudi vole, žele i bave sportom. Glavni povod našeg posjeta Pulskome Rojcu, odnosno dvorani CBS-a, bila je upravo momčadska bronca osvojena na 54. prvenstvu Europe u Španjolskoj, pa tako iz ovoga kluba nismo mogli otići, a da izbornika ne upitamo koliko je bio težak put do odličja, odnosno koliko ova medalja znači. Ja ću se još malo vratiti na ovu medalju. Koliko vam je to zapravo, koliko ste ponosni na ovaj uspjeh? To je ipak nešto onako naj. Sad ću vam reći ovako, gledajte, mi imamo reprezentaciju, seniorsku reprezentaciju napravljenih od 5 boraca. Oni, znači, imamo 7 boraca koji su svi podjednaki. Znači, oni gledatelji koji se bave karateom, sad će shvatiti ono što ću reći. Znači, naša reprezentacija, ima 5 boraca, mi to zovemo ploče. Znači, mi smo prvo kolo dobili Bosnu i Hercegovinu, s kojim smo uvijek imamo ono meče virila, dobili smo 3-0. Francuze koji su, poslije su išli Francuzi koji smo pobijedili 3-0, francuska reprezentacija je nebrojno puta osvajač europskih i svjetskih medalja, prvaci svijeta, prvaci Europe. Onda smo došli na Tursku. Turska je koja je jednostavno već 10 godina u vrhu europskog i svjetskog karata. I tu smo trebali pobijediti, ne treba se žaliti, međutim zbog nekih sudačkih odluka tu smo izgubili. Poslije smo otišli na Moldaviju gdje smo pobijedili ih 3-0 i za 3. mjesto smo radili sa Ukrajinom. Ukrajina je reprezentacija koja je prošla Europsko prvenstvo u Novom Sadu, bila 3. Cijelo vrijeme su u svjetskom vrhu, europskom i svjetskom, i taj meč je po meni trebao je biti lila. Mi smo i opet na prve 3 ploče dobili 3-0 sa bodovnom razlikom 23-3. Znači, ja sam u seniorskom karatu praktički od 2002. godine, znači nikad niko tako superiornu ekipu nije imao kao što smo imali mi, da smo na prve 3 borbe, 3 ploče, mi smo rješavali sve mečeve. Znači, ova ekipa koja je sada trenutno u pogonu, je spremna za, to mogu slobodno reći, za europske i svjetske rezultate još dugih godina. Jer jednostavno mi smo sada tu, nama je bilo vrlo kratko vrijeme, s obzirom da smo pred Europsko prvenstvo 20 dana imenovani, mi smo jednostavno te dečke i cure homogenizirali. Da dišu ko jedan i da navijaju jedni za druge, da u stvari cijela nacionalna selekcija, muška, ženska, da na tom natjecanju radi, da se bori. I to smo napravili. Jednostavno, kad ste vi čuli huk sa tribina naših reprezentacija navijati, jednostavno su nosili te dečke i dečki su to odradili fantastično. I jednostavno, ti ljudi su spremni za još veće rezultate, još kvalitetnije rezultate, normalno uz kvalitetniji rad, i mislim da će još dugi niz godina Hrvatskoj donositi jako dobre rezultate.
Kada slijedi novo okupljanje, što sad nakon Guadalajare? Znači, s obzirom da je karate ušao kao olimpijski sport, premijer lige su jednostavno skoro svakih 20-ak dana, evo sad ide se u Maroku, se ide na tu premijer ligu. Imamo za sada, neću reći sigurno, ali 95% imamo Ivana Kvesića koji je sigurno na olimpijskim igrama. Znači 95% jer je i svjetski prvak od prošle godine iz Madrida. Znači, poslije toga dolazi Balkansko prvenstvo u Čačku gdje ide podmlađena reprezentacija s obzirom da čuvamo ove dečke iz Guadalajare zbog njihovih nastupa u premijer ligu jer, znate, ja kažem, ja bi dao sva svoja svjetska i europska prvenstva za jedne olimpijske igre. Jer otići na olimpijske igre je nešto san svakog sportaša, bi sudionikom njih, to je nešto neprocjenjivo. Poslije toga normalno dolaze europske igre u Minsku, znači to su, ajde, nazovimo ih europske olimpijske igre, gdje opet imamo dva natjecatelja sigurno plasirana, znači braća Kvesić koji su osvojili medalje sada na prvenstvima Europe, i poslije imamo Šangaj, Montreal, Dubaj koji su premijer lige i gdje natjecatelji nastupaju. Znači jednostavno nema odmora jer zahtjevi su veliki, ali cilj je otići na olimpijske igre. Mislim da na samome kraju nemamo što dodati, osim poželjeti da se ostvari želja odlaska na olimpijadu. Sretno!